Već je spomenuo i našeg drugog domaćina, gradonačelnika ovog krasnog grada Jastrebarskog, gospodina Zvonimira Novosela, pa ću zamoliti i gospodina Novosela da nam kaže nekoliko riječi. Poštovani predsjedniče Hrvatske vlade, potpredsjedniče Hrvatske vlade, poštovani ministre, uvaženi domaćini, poštovani gospodine Vendi i cijelom vašem timu, pozdrav u ime gradske uprave i grada Jastrebarskog. Eto, pitaju me vani svi koji su dolazili ovdje danas kako se osjećam. Osjećam se odlično. Prekrasan dan, prekrasna prilika i prekrasan povod. No ovakve investicije ne dešavaju se slučajno, one su plod višegodišnjeg i rada i ulaganja ovoga grada u našu gospodarsku zonu da uopće može prihvatiti ovakve investitore. Gospodine Vendi, hvala vama i vašoj tvrtki koji ste izabrali Jastrebarsko za ovu važnu i vrijednu investiciju, a mi smo se trudili biti i partneri i suradnici tijekom ovih otprilike godinu i nešto dana koliko je trajala investicija. Bilo je problema, bilo je izazova, ali svi su sada iza nas pred nama je vaš cilj, ono što smo i svi željno čekali. No Jastrebarsko je ovih dana i veliko gradilište. Evo, na ulazu u gospodarsku zonu gradi se nadvožnjak preko pruge. U naselju Desinec gradi se prvi dio kolektorskog i kanalizacijskog sustava koji će se spojiti i ovdje na ovu gospodarsku zonu. Mijenjaju se vodovodi, rekonstruiraju, grade nove dionice. To su sve projekti na kojima je grad marljivo radio proteklim godinama, a koristim priliku ovdje da zahvalim i Vladi Republike Hrvatske koja je podržala sve te naše namjere i te investicije koje su danas u tijeku i u realizaciji. Što za nas znači ova investicija za Jastrebarsko? Znači puno. Znači novu priliku, znači nova radna mjesta, znači bolje poslovno okruženje. Iskreno želim svim našim Jaskancima da dobije ovdje radno mjesto, vjerujem da će tako i biti. A vama, gospodine Vendi, i vašoj tvrtki želim uspješan i plodonosan rad u Jastrebarskom. I zapamtite, Jastrebarsko nije samo grad. Mi smo i prijatelj, i partner, i suradnik. Dobrodošli u Jastrebarsko. Herzlich willkommen in Jastrebarsko.